Sretan ti rođendan, sretan rođendan, sretan ti rođendan. Sretan i čestit rođendan želimo jednome Branimiru Marinkoviću Banetu iz Pule, koji slavi rođendan 6.12. Baš na Svetog Nikolu, dragi Branimire Marinkoviću. Sve najbolje za tvoj rođendanski dan, naravno, neka te radost i sreća prati i neka ti se, naravno, dobro dobrim vrati, evo i baš na Svetog Nikolu, evo ga. I sretan ti blagdan, ti nisi Nikola, a evo tebi nije imendan, ali ti čestitamo Svetoga Nikolu zajedno uz rođendan, eto ga. Pa će biti lijepih rođendanskih poklona i od Svetog Nikole, kad slaviš rođendan na taj dan, dragi Branimire. A sada ćemo ti iz naše redakcije uputiti one predivne rođendanske rečenice što upućujemo svim slavljenicima. A najprije ću ti reći da u ime svog prijatelja Slavena i svih dragih prijatelja ti jednako želimo sve najbolje. Evo ga, dragi Branimire, slušaj pozorno. Neka ti se ostvari svaki san, na sve druge i na ovaj dan. Neka te uvijek prati, naravno, sreća i ljubav sve veća i veća. Neka te dobro služi zdravlje, u svemu nađi razlog za slavlje. Neka ti je život pun veselja, to je za tebe, naravno, moja želja. I još par riječi evo da ti dam. Sretan ti od srca rođendan, evo, dragi Branimire, i to. Ćemo ti još nešto pridodati iz naše redakcije u ovom mjesecu darivanja, prosinac, kada se svi zajedno radujemo u božićnim i novogodišnjim blagdanima koji će brzo doći. Sve što život čini lijepim, a tebe sretnim, neka ti donese ovaj dan. Sve najbolje, dragi Branimire, i sretan rođendan, kojeg također lijepo proslavi, neka bude veselo, zabavno, kreativno, edukativno, razigrano. Lijepi pozdrav u Pulu iz našeg Gorskog Kotara, Delnice, Zelenog Srca Hrvatske. Uživaj sretno!